Samo najbolji sadržaj očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Superpun mjesec u 14. juna. Ova energija će se promijeniti. Pun mjesec u znaku Strijelca u 14. juna osvijetlit će nebo. Bit će izuzetno blizu zemlje u svom punom sjaju, pa ga mnogi nazivaju i superpun mjesec. Ovaj superpun mjesec uticat će na nas jače od običnog punog mjeseca. Očekuje na završetak projekata, detoksikacije i ukidanje stvari koje više ne služe našem najvećem rastu ili najvišem dobru. Astrolozi ističu da donosi izuzetno snažnu transformativnu energiju koja od nas zahtjeva da otpustimo sve ono što nam više ne služi. Pošto promjene nikada nisu lake, možemo se osjećati zbunjeno i nesigurno. U redu je da usporimo, razbistrimo svoje misli i nastavimo da se fokusiramo na ciljeve. Neptun, planeta iluzije i konfuzije, veoma je aktivna za vrijeme ovog punog mjeseca. Stvorit će se magla koja otežava razumijevanje mnogih stvari u životu. Ali Neptun donosi i jednu dobru stvar, a to je povezivanje s našom intuicijom. Taj unutarnji glas koji iznutra šapuće može otkriti neke važne smjernice za nastavak putovanja. Ponekada može biti teško razlučiti između intuitivnog osjećaja i straha ili nesigurnosti, ali to je u redu. Samo dajte sebi vremena. Pokušajte da zastanete, pokušajte da se krećete polako, a ako morate da donesete odluku, morate raditi sa onim što imate i vjerujte u svoje sposobnosti. Često smo mnogo intuitivniji nego što mislimo. Pošto je pun mjesec u znaku Strijelca, avanturista, tragač za mudrošću, student života, učit ćemo i doživjeti mnoge nove stvari u životu. Povežite se sa Strijelčevim vibracijama da biste zadržali osjećaj čuđenja i zapamtili da je život zaista avantura. Neka poglavlja avanture mogu biti teža od drugih, ali sve je iskustvo i ne moramo sve vrijeme da shvatamo stvari tako ozbiljno. Energija Strijelce nas podsjeća da je važno pronaći svoju radost, izdvojiti vrijeme za igru, pronaći svoje prisustvo u svakom trenutku i tražiti lakoću u svemu što život može da donese. Šta vas čini sretnim? Šta vam donosi radost? Kako možete poboljšati svoj život? Istražujući ova pitanja, počet ćete da radite sa ovom energijom punog mjeseca na produktivniji i značajniji način. Ova pitanja vam mogu čak pomoći da izađete iz magle i konfuzije i dođete na mjesto koje vam je lakše i korisnije. Vjerovatno ste se u posljednjih nekoliko mjeseci suočili s brojnim izazovima i promjenama. Ovaj pun mjesec je naša prilika da napravimo pauzu od bilo kakvog dubokog, napornog unutarnjeg rada i da jednostavno budemo svoji i osjetimo trenutke radosti. Idealno je vrijeme da se oslobodite svake napetosti, ljutnje ili neodlučnosti i dozvolite sebi da nađete vrijeme za zabavu. I kada vas neke stvari poremete iz ravnoteže, ne shvatajte ih previše ozbiljno, duboko udahnite i sve se može riješiti. Usmjerite svoju energiju ka onome što želite i nove avanture mogu doći. U nastavku poslušajte koje afirmacije vam mogu pomoći. Ja sam lijepa osoba koja je zadovoljna sobom. Zahvalan sam svom tijelu, koži i licu što zrači ljepotom. Ispunjava me apsolutno zdravlje i obilje dobre energije. Ljubav stiže u moj život.
Ja sam voljen i moje srce je puno. Moj život je pun radosti i lijepih trenutaka. Imam bistar um koji mi otvara vrata mnogih mogućnosti u životu. Privlačim novac, obilje i financijsku stabilnost. Bogatstvo je dio mog života. Imam snagu da riješim svaki izazov na svom životnom putu. Ja sam biće vedrine, sreće i optimizma. Ostvarit ću sve svoje ciljeve, ne plašim se nikakvih prepreka. Ja sam magnet za novac, meni novac dolazi iz poznatih i nepoznatih izvora. Ispunjava me apsolutno zdravlje i obilje dobre energije. Moj život je pun radosti i lijepih trenutaka. Privlačim novac, obilje i financijsku stabilnost. Bogatstvo je dio mog života. Ja sam biće vedrine, sreće i optimizma. Ja sam magnet za novac, meni novac dolazi iz poznatih i nepoznatih izvora. Ukoliko se koncentrišete na riječi koje izgovarate pred ogledalom ili na njihovo značenje, ponovite ih nekoliko puta ove večeri. Njihovo ponavljanje motivisat će vas da ostvarite svoje ambicije, pojačat će samopouzdanje i učiniti da svaki dan započnete sa dozom pozitivne energije. Ne mijenjajte kanal, samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.